I pozdrav ljudi, evo me u još jednom videu da danas čup 15 sati, danas je nedelja. Vidite na ekranu, znači piše 22.7.2018. nedelja, 15:00 sati, tržnica Osijeć, Letvala. A još evo, sad ću vam pokazati u ovom sljedećem videu da vidite kartu, kako da se vidite tu kartu, i govorit ću vam, gdje je to sve, tada lakše je možete da pronaći. I evo nas sa kartama. Znači, otićemo lijepo na, ovako ćemo upišati. Znači, tržnica Letvala, jednostavno upišete. To se nalazi baš ovdje, znači na toj lokaciji. Jer pošto tu ne postoji ništa druga ulica, možete ići lijepo, ovdje će, ovdje vidite posjećno, znate gdje je ta ulica. Idete ravno i krenete desno, gdje ima još jedna cesta gdje su parkinzi. A to ne možete dobro zapamtiti. Samo napravite ovako nešto. Dođete ovdje, upišite ulicu Strossmayera. Ano, on će me izbaciti tamo gdje je ovaj restoran Strossmayer. No, ne znam, ne bi bolje tražio da je to ulica Josipa Juraja Strossmayera. Tada ću ovako brisati Strossmayer i samo staviti ulica Josipa Juraja Strossmayera. On me stavio ovdje bez dvorca Pejačević, to je dobra stvar. Znači, ulica 133, idete lijepo, ovdje je bio nek stavio Štrome, a nije 2018. Idete lijepo Strossmayerom ulicom, tamo prođete ravno sve. Ajde prema Višnjicu, jednostavno tramvajima ako idete. Još malo. Što ovdje je bila, to je sad Spar. Špar, da, ali ovo je slično, znači još bila tamo. Ne znam, ja mislim da je ipak to starije. Ne moći da 2018, dobro. To nije bitno sad. Idemo. Kad došli tu, znači skrenete, vidite ovdje gdje je dom zdravlja, tu desno. Znači skrenete lijepo u ovu ulicu, idete Posavčar. Idete ravno samo. Malo sam prešao, dođete tu. Okrenete se lijevo prije što dođete do onog zadnjeg dijela gdje se stiže ulice. Ovo je druga ulica, idete Posavčar. Dođete tu. A nisam je prešao. To je malo sam se ja zabunio. Moram se vratiti. Ja sam vama sad tivo pokažu sve. Ono sam ošao predaleko. Odete zapravo da prođemo sve, znači da dođete na centar. Odmah prva ova ulica desno biste vi trebali slijediti, znači. Dođete tu odmah ova ulica desno. Vata. Lijevo zapravo je to ulica lijevo. Daj me pošalji do tamo ime. Evo na, znači ulica lijevo. Dođete odmah i on će izbaciti ovu ulicu, no vi sjedite samo tu desno. Sad ja ne znam čak da vam tu na karti pokažem, znači idete lijepo Strossmayerovom ulicom. Dođete lijepo do ovdje gdje je ulica Ljudevita Posavčar. Znači ulica Ljudevita, možda ajde.
naiđu na teren, satelit idemo. Odete ovdje štrosmerom, znači dođete do ove ulice, vidite posladšor, to je tamo gdje je tržnica. Nakon toga idete ovdje natrije mali klončan. Odmah sjednete lijevo, znači da dođete na rasizje, ne ovo prvo, mislim čak. Jer na drugo gdje je Strosme, ljudite poslušati lijevo, odmah sjednete, vašem je biciklom ići. Počasno malaču, na primjer. To se tu nalazi. Da vi možete tamo doći, ja mislim da nije problem. I da, sad ću vam reći sve dalje. I eto, sada znate gdje je to. Siguran sam da ćete pronaći, ali možete otići lijepo na Google karte i pogledati gdje je ta lokacija. To je sve od mene, ljudi, pozdrav.